Sura 68 Al-Qalam Qalam Meka 52 ajeta Bismillahirrahmanirrahim U ime Allaha Milostivog Samilosnog Nuuu Nun, te pomi kalema i onoga što oni pišu. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Ti nisi gospodara svoga, lud. u inna georoinu a i jouronu ti ćeš sigurno nagradu na dobiti uao u rukinovu i jer ti si zaista najljepše čudi šta je ubeo si i umu a i ubeo i ti ćeš vidjeti a i oni će vidjeti bi a i kumu tko je od vas lud i Baka huwa a'lamu biman dhala'an sabilihi Wa huwa a'lamu bil Gospodar tvoj dobro zna onoga koji je s puta njegova skrenuo I on dobro zna one koji su na pravome putu Fala tu il Zato ne slušaj one koji neće da vjeruju. La dhinu oni bi jedva dočekali da ti popustiš, pa bi i oni popustili. ولا tu كل I ne slušaj ni jednog krivokletnika, prezrena. Hammazim mašaim Klevetnika, onoga koji tuđe riječi prenosi. Man nao i hoi ili i škrca nasilnika velikog griješnika u lauturi da za nim. suroba i osim toga u tuđe pleme uljeza e ne za ni u samo zato što je bogat i što ima mnogo sinova i za tu ne al je tu neko koji govori kad mu se ajeti naši kazuju to su samo naroda drevnih priče. Sanasimuhu ala l'hurtum. Na nos ćemo mi njemu biljeg utisnuti. Inna balavunahum kama balavuna ashabal jannati iz أقسموا ليصرمنها مصبحين mi smo ih na kušnju stavili, kao što smo vlasnike jedne bašče na kušnju stavili kad su se zakleli da će je sigurno rano izjutra obrati. A nisu rekli, ako Bog da

A u zoru oni su jedni druge dozivali. Poranite u bahšću svoju ako je mislite obrati. فانطلقوا وهم يتخافتون يوني كرينو شتي ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين Neka vam danas u nju nikako ni jedan siromah ne ulazi. I oni poraniše uvjereni da će moći to provesti a kad je ugledaše, povikaše, mi smo zalutali. Bel nahnu mahrumun. Ali ne, ne, svega smo lišeni. Lakum, la po najbolji između njih reče, nisam li vam ja govorio da je trebalo na Allaha misliti? Kalu, rabbina, inna kunna zalimin. Hvaljen neka je gospodar naš, mi smo u istinu nepravedni bili pa ako bla bađdu ma ala bađdi ya wa mun i onda počeše jedni druge koriti alu ya wa ilana inna kunna atagin teško nama govorili su mi smo zaista objesni bili. a an yubdilana khayran min inna ila rabbina Gospodar naš nam može bolju od nje dati samo od gospodara našeg mi se nadamo naknadi. Wala azabu l'akhirati akbar, lau kanu Eto takva je bila kazna, a na onome je svijetu nek znaju kazna još veća. Inna lilmuttaqina 'inda rabbihim jannatin na'im. Za one koji se budu bojali Allaha biće zaista geneti uživanja u gospodara njihova nađo a gule mu svi limi i muđi zar ćemo muslimane sa nevjernicima izjednačiti ma lakum i hata umu šta vam je kako rasuđujete Am lakum kita i gijtadoru Imate li vi knjigu, pa u njoj čitate da ćete imati ono što vi zaberete. Am lakum ajmanun alejna baligatun ila javmil lakum lama tahkumul. Ili, zar smo vam se zakleli zakletvama koje će do sudnjeg dana vrijediti da ćete ono što vi odredite imati? سلهم ايهم بذلك زعيم. كَوِّيْهِ أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين. إلي imaju li oni druge jamce, pa neka jamce svoje dovedu, ako govore istinu. Jauma yukšafu an sakin, wa ila Na dan kada bude nepodnošljivo i kada budu pozvani da licem na tle padnu, pa ne budu mogli.

a bili su pozivani da licem na dok su živi i zdravi bili. Fazarni wa man Zato ostavi mene i one koji ovaj govor poriču, mi ćemo ih postepeno odakle se i ne nadaju patnji približavati. Wa umli i vremena im davati jer je obmana moja zaista jaka. Am Eluum Eď féummm melamím muž v kou. Trážišli ty od nich nágredu, pasu náme námetom obté rečeny. Em je dehumullojíbu féum je k je u nich iskonská kniga, pa prepisuju. hos bir lik mio bio u kaos o i vi u ti strpljivo čekaj presudu gospodara svoga i ne budi kao Zenun koji je u ogorčenju zavapio Leu teo keun me tuum miro bigila nu biro ioamen I da ga nije stigla Allahova milost, na pusto mjesto bi izbačen bio i prijekor bi zaslužio. Feđe tebe mu bugu vedješi. Ali gospodar njegov ga je odabrao i učinio ga jednim od onih koji su dobri.

Govoreći, on je u istinu luda, a Kur'an je svijetu cijelome opomena.